Kako se istinska vjera u gospodina svjedoči ne samo riječima nego i djelima, uoči nedjelje Caritasa pokazali su vjernici župe pomoćnice kršćana na splitskom Kmanu. Još od 2014. godine, a na inicijativu tadašnjeg župnika Don Mihovila Kurkuta, pred božićne dane toplijima i veselijima čine onim župljanima koji nemaju ni za osnovne životne uvjete. Ima ljudi koji dolaze u crkvu, ima ljudi koji vjeruju u Boga, koji ne vjeruju u Boga, a eto, mi smo svi djeca istoga oca i želili smo znači doći do svih stanovnika naše župe, jer u ovo božićno, predbožićno vrijeme u biti svi žele dati nešto od sebe. Tako da smo zamislili ovu akciju da pokucamo na sva vrata i onaj ko želi da da eto nešto za najpotrebitije stanovnike naše župe, ali eto tu hranu koju sakupimo dijelimo ne samo našim župljanima, nego dolaze ljudi iz cijelog našeg grada, iz ostalih župa. A vjernici su baš kao i do sada opet pokazali veliko srce. Od rano ujutro s terena su volonteri dovozili potrepštine koje su im župljani unaprijed pripremili. U ovoj Caritas akciji sudjelujem već niz godina i svake godine se vraćam, svake godine mi bude prekrasno. Jedno stvari što mene baš potiče da dolazim je kada dođemo kod ljudi doma i postoji puno ljudi naše župi što nemaju mnogo hrane, nemaju puno jednostavno i to malo što imaju također daju. Tako da je jednostavno lijepo vidjeti kako imaju srca i kako smo svi zajedno. Sve više ljudi okuplja i tokom cijele godine ova župa prikuplja Caritas, stvarno bude prelijepo i mislim da smo kao kršćani pozvani da svako malo pomažemo i da pitamo ako nismo sigurni, ako ne znamo pitamo da je li treba pomoć, je li nešto treba, je li treba možda posjetiti ako su usamljeni. Jer osim materijalnog, ljudima je nekada potrebnija i riječ ohrabrenja ili topri zagrljaj. Božićno vrijeme je pravi trenutak da pokažemo ljudsku blizinu. Na taj način dopustit ćemo Isusu da se rodi u našem srcu. Mislim da je Božić prije svega darivanje jednog, što smo danas čuli u prvom čitanju, milosrdnog srca, drugome, dobrostivog, strpljenja. Sad kako ćemo na koji način to izraziti? Sigurno je i ovo jedan od načina, ali mislim da je najvažnije isto to nekako u obitelji svojoj izraziti tu jednu strpljivost, dobrostivost, opraštanje, milosrđe i na taj način evo dočekati gospodina u našim domovima. U ovu akciju darivanja uključeni su tako i oni koji imaju dovoljno, ali i oni kojima je pomoć potrebna. Sve to svjedoči o dobroti i velikom srcu malih ljudi. Na području naše župe imamo jedan dio u kojoj su stvarno, u kojem predjelu žive ljudi koji su zaista u teškoj financijskoj situaciji, koji su potrebiti, korisnici su i župnog i nadbiskupijskog Caritasa. Kad dođete na vrata tih ljudi, oni sami primaju pomoć od nas. Znači, mi od ove hrane koju sakupimo, a znamo sakupiti pod 5-6 tona hrane, cijelu godinu hranimo po 30-40 obitelji župe. I znači, to su sve korisnici našeg Caritasa. Oni, kad im pokucamo na vrata, to je čudo. Jer znači sve šta imaju, pa to bile tri konzerve, dvi kese manistre, nemojte, molim vas uzmite, ali vi nemate, ma molim vas iman uzmite, ja želim. A poruka je da živimo svoju vjeru svojim djelima, da budemo otvorenog srca, da primijetimo ljude koji žive do nas, koji su u potrebi i eto da učinimo ono najmanje što možemo od sebe.